Bok, pokojo. Bok. Što je to? Znaš što? Izgleda mi kao velika sjemenka. Znaš što se radi sa sjemenkom, zar ne, pokojo? Što vi mislite? Da li se to radi sa sjemenkom? Stavlja na glavu? Stavlja se u sok? Ma jeli? Ne u sok. Da li se sadi? Da, sadi se. Tako je. Siguran sam da će vrlo brzo nešto jako lijepo izrasti iz sjemenke. Nekako dugo traje, zar ne? Pa da, zna potrajati, znaš? Što je bilo, pokojo? Nešto nije u redu? O, tako znači, trebaš na WC? Mi ćemo ti pripaziti na sjemenku. Požuri! Bok, ptico spavalico! Krasna sjemenka, zar ne? Čekaj, što to radiš? Je li sad bolje, pokojo? Dobro, znam. Moram ti nešto reći. Nešto u vezi tvoje sjemenke. Ptica spavalica. Sve je u redu, pokojo. Ptica spavalica je bila malo gladna. Sada je sve u redu. O, evo male lule. Bok, lula. O ne, pokojo, probudi se, probudi se. Ojoj, možda probudimo pokoja ako zajedno viknemo. Spremni? Probudi se, pokojo! Probudi! O, tako dakle, Lula se samo htjela igrati. Sada bi tvoja sjemenka trebala biti sigurna, pokojo. Bok, pato! O, pato, znam da izgleda kao jaje, ali stvarno... Ojoj... Što je to? Mislim da je sada tvoja sjemenka sigurna, pokojo. Nitko
nitko ne može do nje. Vidi ti to, prekrasno! Bok, Eli, pazi! Nije dobro. O, pokojo, Eli ti nije namjerno zgazila cvijet. A sada se još i zaglavila. Ojoj, Lula! Pa tu ima još sjemenki. Može li netko od vas reći pokoju što će izrasti iz sjemenki? Cvijeće! Puno cvijeća! Tako je! Puno cvijeća! Dovoljno za sve! Ura! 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 Hurra za pokoja! Hurra! I naravno, hurra za prijatelje! Bok! Bok! Vidimo se uskoro!